PIXSELL-s. A to je zato što je gradski odbor SDP-a u Šibeniku jednoglasno potvrdio Tončija Restovića za kandidata za gradonačelnika i duboko sam uvjeren u to budućeg gradonačelnika grada Šibenika. Mene uz Šibenik vežu i neke obiteljske i neke privatne uspomene. Moj otac ovdje završio srednju školu, uvijek sam rado dolazio. A vezano u Šibenik je jedan moj dragi prijatelj kojeg sam poznao na faksu, sretao ga na košarci i onda sam shvatio da smo obojica u forumu mladih SDP-a. Tonči je svakako jedan od ljudi koji to može, Tonči je svakako jedan od ljudi koji to hoće i zato sa neizmjernim zadovoljstvom podržavam Tončija Restovića u kandidaturi za gradonačelnika Šibenika i pozivam nas da smo se obrati. Tonči, izvolite. Šta reći osim da mi se čini da ne treba baš nešto puno hrabrosti, bar ne bi trebalo imati puno hrabrosti za reći ono što se misli i onda, u krajnjem slučaju i sada. Volim Šibenik. Šibenčanke i Šibenčani također vole Šibenik. U toj ljubavi se nikad ne želim natjecati s nikim, ali smatram da je ovo najbolje mjesto za živjeti. Šibenik je u mnogo čemu možda ne najbolje, ali sigurno najljepše mjesto, ali isto tako mislim da svi duboko osjećamo da Šibenik može puno bolje. Pitanje preko reda. Što mislite o tome? Ministar Beroš je kazao kako je to prije svega moralno pitanje. Je li dovoljno snositi moralnu odgovornost ili bi trebalo povlačiti kaznenu? Ima li tu prostora za DORH? Namjeravate li vi možda kao stranka nekakve prijave podnositi? Na to pitanje sam odgovorio u subotu, odgovorio sam u petak. Mislim da su me oba puta pitali sa Hrvatske radio i televizije, ali nemam problema odgovoriti i danas. Cijepljenje preko reda nije prihvatljivo. Ministarstvo zdravstva je donijelo određeni program na cijepljenje. I tog se programa treba držati.